Sajt Šeta, pisac, umjetnik, za mene više čovjek, ljudina, naš prijatelj, Hercegovac, a u stvari Bosanac i Hercegovac. Već ja smo slušali Batonov pjev, to je nešto novo što je izašlo iz tvoje riznice. Mi znamo vrlo dobro ko je Baton i šta Baton radi danas u Zenci, udruženja Baton, ali otkud ideja da napišeš Batonovu pjev, kako ga već možemo nazvati? Pa u okviru priprema za ovo večerašnje veče, kada mi je Amir javio da ću biti učesnik, ja sam sjeo i razmišljao. Htio sam da povežem tog našeg junaka, milenijskog Batona, sa ovim što mi radimo danas, ono što radi Amir. I našao sam tu poveznicu da Baton u stvari je svaki čovjek u Bosni i Hercegovini koji osjeća Bosnu, koji osjeća ovaj prostor i koji živi za ovaj prostor. Tako je nastala pjesma Batonov pjev, kao jedan krik ovom vremenu ružnih političkih događanja, krik ljubavi, krik otpora svakog Bosanca i Hercegovca, znači na sve ono okolo što se dešava. Eto, to je to. Batonove priče imaju svoju priču, tako idu? Batonove priče se nastavljaju, znači ako Bog da, već 11. promocija za redom bit će u Žepču 23.11. a već 24.11. u Maglaju, znači u okviru obilježavanja Dana državnosti Bosne i Hercegovine. Apsolutno, apsolutno ima poziva izvana, ali evo zadržat ćemo sad još uvijek radeći promocije po Bosni, gdje ćemo stati dalje, ne znam. Sajde, hvala ti i čestitamo ti Dan državnosti Bosne i Hercegovine. Hvala lijepa. Također želim i iskoristiti priliku da svima koji gledaju ovu cijenjenu televiziju čestitam Dan državnosti naše Bosne i Hercegovine.